Albajgela je dekorativna dvorišna biljka koja raste u formi grma. Iako najviše voli osunčana mjesta i položaje, možete je gajiti i u blagoj hladovini. Albajgela je listopadni grm iz roda Albajgela koji je ime dobio po njemačkom botaničaru Christianu Weigelu. Ovaj grm dostiže visinu do 3 metra, uzgaja se kao dekorativna biljka u dvorištima i parkovima pojedinačno ili u kombinaciji sa drugim rastinjem. Tokom aprila, maja i početkom ljeta prekrivena je raskošnim zvonastim cvjetovima bijele, ružičaste ili crvene boje pod čijom joj se težinom grane savijaju do zemlje. Rod Weigela obuhvata 12 vrsta žbunastih biljaka, među kojima je najpoznatija Weigela florida koja potiče iz Kine i Japana. Ovaj čudesni grm najbolje uspijeva na osunčanim pozicijama, mada lijepo raste i u blagoj polusjenci. Otporan je na niske temperature i ne smeta mu zagađeni gradski vazduh. Zahtijeva samo dobro drenirano zemljište i prihranu u proljeće jer ga obilno cvjetanje potpuno iscrpi. Pošto najviše pupoljaka izbacuje na prošlogodišnjim granama, najbolje je da se orezuje odmah nakon cvjetanja. Listovi Weigele također izgledaju vrlo atraktivno. Duguljasti su i sjajni, a kod nekih vrsta prelivaju se u nijansama zlatne, zelene i bijele boje. Biljka se razmnožava reznicama koje je najbolje uzimati tokom ljeta, a može se uzgajati i na terasi, u saksi ili žardinjeri, gdje će također intenzivno cvjetati. Savršen je mamac za leptire, pčele i ptice koji često slijeću na njene grane, što je još jedan od razloga da se posadi ova rijetko lijepa i korisna biljka.